Милосрдив Господна Мирослава Парикална. Објавлени на интернетским порталима Дневно.hr, Индекс.hr, Директно.hr, Политика Плюс, Загреб Онлайн, М. Метрополитар, РТЛ, ХРМО, Загреб Инфо, Хрвасо Слово, Урбан, Калт.hr. Само ово задње. Саме се зове Лукшо Вредич. Понекад се чини ako se zrca u klepsetri sasvim polako gibaju. Slika suvremeni hrvatski likovni umetnik Lukša Obradović, autor složenog i obimnog opusa, ovih se davna izdavna predstavlja samostalnom izložbom Silence u Dubrovniku prostorom Dubrovačke biskupije, Dvorin Ivana Pavla II. S obzirom da je Lukša Obradović nedovoljno jedan najprej slika rada, sve dok biva njegov vremena, očavanja mijenja i osvećavanja prostora kojom živi rad. Ipak se može reći da brzo izmjeno ritma protoka vremena, naime ponekad se čini da se zrca oklepsi jer sad je polako vive, a da bi nas u nekom drugom trenutku zanadilo bojično kretanje tih istih mjeritelja protočnosti. Naime, vremenu i njegovim raznolikim licima čovjek se ne može oduprijeti, stoga se s poštovanjem uklanja. Nadaju se polako, polaganom, još polaganije ritmu, a za ovu prigodu rekao bih nekoliko riječi o ključnim elementima koje se pojavljuju u najnovijem i novijem opusu Lukše Obradovića. Dotaknimo se najprije povijesne teme vezane za umjetnost, teatar i za politiku svakodnevnog života. Obradović rado i s velikim zanimanjem slika pojedine trenutke iz prošlosti, bilo da potiče stvarne povijeste ili kako u kadrištu komu. Likovi su kostimirani, zaštićeni debelim slojevima odjeće i uljuđena ponašane, njihova se intima ne vidi, ne osjeća, ona je duboko skrivena, istodobno očito je da svi tim povijesnim prizorima vlada šutnja, tišina, sanes, odnosno muka. I finalno Obradović slika maske koje posve prikrivaju lica pojedinaca. Naravno kako ne bi mogli ništa saznati o njima. Istina je, oči se opaže, otvorene su, ali ne žive. Kroz ove slike s motivima prohujelih vremena slika govori o sadašnjosti, o čovjeku, o ljudima, o tom istom povijesnom prostoru i novom, da potrošimo izvoru sumnju i teškoća, o složenosti svijeta, čiji smo dio, o vremenima i događajima kojima čovjek potiskuje duboko u sebi svoje emocije, bez njih nema ni topline riječi, i eto tišine, muk. Obradović slika suvremeni svijet i čudimo se, to je svijet i vrijeme koje se srami svojih osjećaja, a ako se čudo pojave, uklanjaju se jer moraju ustupiti mjesto praktično, hladno, suhoparno, ali točno i precizna racionalnost. Svijet koji živi po diktatu, svijet koji prihvaća nametnuto, gubi svoju slobodu, gubi svoje emocije, gubi svoju ljudskost. Lukša Obradović slika taj suvremeni svijet, njegove dosadne, hladne, brutalne moć tragajući za licima koji ne nose maske, koji su ih odbacili, a neki nikada nisu ni nosili sreću. Obradović slika svijet tražeći ljudskost, poput Diogena koji je davno tražio čovjeka.